Mi smo sazvali pres konferenciju, smatramo vrlo bitnim događanja posljednjih nekoliko dana vezanih za slobodu medija. Dakle, smatramo vrlo opasnim pokušaje političkih stranaka, Možemo i onih koji su s njima povezani, da cenzuriraju medije koji pišu o važnim temama koje njima nisu pri volji. Isto tako smatramo izuzetno opasnim činjenicu da stranka Možemo i njihovi partneri iz pozicije političke moći napada udruge civilnog društva. Da je bilo koja stranka u Hrvatskoj napala neke elektroničke medije radi toga što su sredstva iz Fonda za pluralizam dodijelili nekoj od udruga koje se bave LGBTQ ili transgender, druga politička stranka napala Agenciju za elektroničke medije radi sredstava koja su dodijelili nekoj od LGBTQ ili transrodnih udruga, udruga koje zagovaraju LGBTQ ili transrodnost, takav bi se napad smatrao i prozivao kao napad na slobodu medija, cenzura i napad na civilno društvo. Mi očekujemo da se isti kriteriji primijene na sve udruge i na sve portale i na sve medije u Hrvatskoj. Dakle, udruga U ime obitelji sa portalom Narod HR se na javne natječaje Agencije za elektroničke medije javlja posljednjih 5 godina i sve ove godine dobivali smo neka sredstva iz Fonda za pluralizam. Ove godine Fond za pluralizam dodijelio oko 450 tisuća eura na 37 različitih neprofitnih nakladnika i portal Narod HR dobio oko 2% tih sredstava. Gospođu Kekin osobito su razbjesnila sredstva koje smo dobili za temu epidemije transseksualizma u Hrvatskoj i svijetu. Tema porasta mladih ljudi, maloljetnika koji se izjašnjavaju kao transrodni je izuzetno važna tema i u svijetu i u Hrvatskoj. Svi britanski i svjetski mediji već mjesecima pišu o zatvaranju najpoznatije i najveće klinike za rodnu disforiju Tavistock zbog načina na koji su postavljali dijagnoze transrodnosti u maloljetnika. Isto tako, prije nekoliko tjedana škotska je premijerka morala dati ostavku, uglavnom zbog zakona o promjeni spola koji je ona donijela njezina stranka, koji je omogućio silovatelju, dvostrukom silovatelju da se izjasni kao žena i koji je zbog toga završio u ženskom zatvoru. Ova tema je bitna, nas zanima, baš kao i tema vezana za trgovinu djecom u Zambiji, u kojoj je uključen i transrodni vijećnik političke stranke Možemo, koji je izigravao zakone u Hrvatskoj kako bi prošao procedure za posvajanje i izravno kršio zakone u Zambiji i Kongu koji mu zabranjuju transrodnim i homoseksualnim osobama posvajanje djece. Smatramo da ove teme trebaju biti iznesene pred javnost, da se o njima treba razgovarati, da je potpuno neprihvatljivo da gospođa Kekin ovoj važnoj temi iznosi laži i manipulacije. Više o tome reći će vam psihijatar dr. Herman Gubušić. U ovoj cijenjenom domu imali sastanak dvaju saborskih odbora za zdravstvo, obitelji i mladež. Sastanak koji na inicijativu udruge Hrvatska mati priprema više od skoro pola godina. Na temu porasta, odnosno trenda porasta, transrodne djece u Hrvatskoj. Taj trend koji je kolegica Kekin i njeni isto mišljenici su osporavali svojim demonstrativnim izlaskom sa sjednice, je nažalost takav kakav je. On je točan i mogu samo reći nekoliko stvari. Kolegica Kekin laže kada kaže da na ovu sjednicu nisu bili pozvani stručnjaci. Bili su pozvani najveći stručnjaci u Hrvatskoj, među inima je jedini stručnjak koji ima evropski certifikat da se bavi tim stvarima, ali je sam po svojim riječima morao napustiti listu stručnjaka zbog pritiska nevladinih udruga koje se bave transpravom.